Beta Tarzusu smo specijalizirani za pružanje visoko kvalitetne fizikalne terapije, koristeći najsuvremenije tehnike i tehnologije poput trake za kinetičku analizu hoda, koja nam omogućuje preciznu procjenu biomehanike i dobru optimizaciju terapijskih planova te 3D skeniranja stopala za izradu ortopedskih uložaka prilagođenih svakom pacijentu. Naš stručni tim posvećen individualiziranom pristupu svakom pacijentu, osiguravajući kvalitetnu i sigurnu fizikalnu terapiju temeljenu na dugogodišnjem iskustvu.